Orešković, kako vam djeluje jučerašnja izjava Zorana Milanovića o pružanju ruke Andreju Plenkoviću, je li vama mogući pakt premijera i predsjednika protiv DORH-a? Bi li to bilo normalno? Ne bi. Dakle, prije svega godinama smo prozivali DORH da ne rade dovoljno dobro svoj posao, čini se da se DORH napokon aktivirao. Mislim da ovog trena nije bitno pokušavali DORH time popraviti svoj javni ugled, imidž i povjerenje u svoj rad. Ako to i rade, mislim da je to legitimno, to je ono što svi mi od njih zapravo i očekujemo i na kraju krajeva svi ih za to i plaćamo. Tamo gdje postoji pravni temelj i povod za pokretanje kaznenog postupka, ničija politička funkcija ne može biti iznad toga. A zakon propisuje uvjete i procedure, ovisno o težini kaznenog djela, gdje je potreban zahtjev za skidanje imuniteta, a gdje ne. Mislite li da se Andrej Plenković može politički priuštiti da zaustavi kazneni postupak protiv Aladrovića i Dakle, da nema ove svjetske krize, da nema invazije i agresije Rusije na Ukrajinu, mislim da bi već danas Andrej Plenković trebao biti bivši. Previše je njegovih ministara koji su do sad već trebali odstupiti sa svoje funkcije zbog upletenosti u koruptivne afere, a sad već imamo situaciju da se protiv većeg broja ministara provode kazneni postupci. Jučer sam u Hrvatskom saboru napomenula da ove svjetske okolnosti nisu trenutak u kojem bi za Hrvatsku bilo dobro da se provode izvanredni izbori, ali podjednako je tako neodrživa situacija u kojoj imamo ministre na funkciji opterećene koruptivnim aferama. I ovdje prije svega odgovornost na samom Andreju Plenkoviću da neovisno o skidanju imuniteta te ministre podhitno promijeni. Jer ovog trena Hrvatska se svrstala uz nekakve temeljne vrijednosti, temeljne postulate zapadne demokracije. Jedna od njih je i takozvana politička higijena, odnosno povjerenje javnosti u političko vodstvo svoje zemlje. I ne može Hrvatska na neki način sama sa sobom biti kontradiktorna. To nije vjerodostojna poruka kontra i protiv Putina i njegovih oligarha. Ako su naši ministri nesmjenjivi, zato što tako kaže Andrej Plenković, neovisno o količini svojih koruptivnih kaznenih afera, ako Hrvatski sabor kao predstavničko tijelo koje ima ustavnu obavezu kontrole izvršne vlasti ne može smijeniti koruptivne ministre jer to tako hoće Andrej Plenković, onda ja postavljam pitanje, pa koja je razlika između nesmjenjivog Putina i podrške njegovih oligarha i situacije koju mi imamo u Hrvatskoj sad. Naravno, Rusija je puno veća sila, ali to je samo stvar razlike u kvantiteti, suština je nažalost ista. I zato sam rekla, ako Hrvatska ne želi poslati krivu poruku i biti sama sa sobom kontradiktorna, onda naprosto treba prihvatiti one temeljne demokratske uzuse. Ako nema povjerenja građana u vlast, a sasvim sigurno građani ne mogu imati povjerenja u ministra protiv kojeg se provode kazneni postupci, takav ministar više ne može ostati na svojoj funkciji. Točka. Još jedno pitanje, ustavna stručnjakinja Sanja Barić govorila je o potencijalnoj zlonamjernosti DORH-a i o tome da u tom kontekstu može odbiti zahtjev vlada. Što to zapravo nam potencijalno stvara u budućnosti ako ustavni stručnjaci uvode kategoriju zlonamjernosti DORH-a? E sad, da ne komentiram uvaženu ustavnu stručnjakinju koju jako, jako cijenim, ali primjećujem da se u javnom prostoru često potencira jedna kriva teza. Jučer ju je ponovno potencirao i sam Zoran Milanović. Želi poručiti da je politika iznad pravosuđa i da pravosuđe, pa tako niti DORH, nitko ne kontrolira. I krivo se govori da samim time što su političari izabrani od strane naroda trebaju imati neka veća i zaštićenija prava. To nije tako. Nitko nije birao bilo koga misleći ili dajući mu unaprijed odobrenje da se ponaša na jedan
koruptivan način. Osnovni javni interes svakog našeg građanina je to da ima povjerenje u pravosuđe, a to znači da mi u pravosuđu, pogotovo na čelnim funkcijama, ne smijemo imati harlekine i diletante. Ako se dođe do toga da se protiv nekog podnese kaznena prijava, ako su dokazi takvi da daju dovoljno osnovane sumnje za pokretanje kaznenog progona, tim više politička funkcija u tom trenutku ne smije biti zaštita od daljnjih radnji i postupaka pravosuđa. A je li DORH bio zlonamiran, je li postupio krivo, to će kontrolirati suci u svakom pojedinom kaznenom postupku, kao što suci kontroliraju uhićenje, optužnicu ili bilo koju drugu procesnu ili materijalnu radnju u kaznenom postupku za bilo koga od nas. Mislim da smo desetljećima zaostajali kao država u razvoju, u stupnju vladavine prava, na kraju krajeva to se negativno odražava i na razvoju gospodarstva, baš zato što nam je pravosuđe bilo sporo, slabo i disfunkcionalno. I sada, kada se golim okom vidi da je količina korupcije kojom je HDZ natopio zemlju premašila sve mjere i sve granice, sada napokon pravosuđe reagira i prva poruka koja se čuje od strane političkog vrha i razno raznih stručnjaka je to da sad odjedanput to pravosuđe i taj DORH kojeg smo prozivali da ništa ne radi zloupotrebljava svoja prava. Mislim da je to sve jako, jako pogrešno i krivo. Treba li možda mijenjati zakon i vezano za skidanje imuniteta ili ovi sad prijedlozi što stiže oko toga treba li premijer biti obaviješten? Možda u situaciji da se traži skidanje imuniteta i za ove kaznena djela za koje je zapriječena kazna zatvora više od 5 godina. U situaciji spominjalo se i problematiziralo posljednjih dana u slučaju Darka Horvata, što da je on imao neki neodgodivi sastanak taj dan kad je uhićen ili potpisivanje neke važne odluke, bili tu trebalo nešto bolje regulirati? Meni se čini da je zakon za sada dobar. Ali mislim da svugdje u nekakvom modernom, zapadnom, progresivnom svijetu se ovakvi zakoni pišu za neke izvanredne situacije. Dakle, ne očekuje se da će biti puno situacija ili puno povoda za skidanje imuniteta ili za kazneni progon nekog ministra. U Hrvatskoj je, nažalost, postao problem što ovo postaje jedna sistemska pojava. Dakle, ne izolirani slučaj, ne neka anomalija, nego zapravo manje više redovno stanje. I upravo ta količina koruptivnih afera onda dovodi u pitanje može li uopće sustav funkcionirati ako ćemo mi svaka 3 dana uhititi jednog po jednog ministra. Ali to nije problem zakona, to je problem Andreja Plenkovića kao mandatara koji je svaki put sastavio koruptivnu vladu i na sljedećim izborima, ne daj Bože da ponovno dobije priliku biti mandatar i njegova sljedeća vlada će biti ista. E to je ono što je poruka hrvatskim građanima. Ne izvanredni izbori sada, jer eto svjetske okolnosti govore u prilog da to ne radimo, ne treba destabilizirati zemlju, ali na sljedećim izborima ne smije se zaboraviti da je koruptivna Hrvatska, to je jedina politička ostavština Andreja Plenkovića i njegovog HDZ-a.